Nemamo nekih značajnijih novih informacija, osim informacije da će vrlo vjerojatno se moći braniti sa slobode u nastavku postupka. Mislim da tu informaciju imate već i vi. Ono što nas jako zabrinjava, osim naravno njihovog psihofizičkog stanja, koje zdravstvenog stanja koje je sigurno narušeno uvjetima u kojima borave, nas izuzetno brine i utjecaj, ja bih rekla, otvorenog govora mržnje i razno raznih insinuacija i prijava koje idu u smjeru dodatne difamacije svih naših 12 državljana, kažem 12 jer je i 4 djece naših državljana tamo za koje ne znamo di su. Što je apsolutno, ja mislim, neprihvatljivo i moramo se time baviti. Ta djeca nemaju drugo državljanstvo do naše. Dakle, brine me to i brine me da se u Hrvatskoj stvorila atmosfera linča koja ide ne samo prema ljudima koji su tamo sada u zambijskom pritvoru, nego svim posvojiteljima i njihovoj djeci. To ima ozbiljne posljedice. Mi smo upozoravali na to na početku, upozoravali smo, molili smo novinare da paze na etičko izvještavanje o slučaju zbog djece koja se ovdje već nalaze. Neki mediji, neću reći svi, ali neki mediji su ga zbilja zabrazdili ljudi. Zbilja su zabrazdili. I otišli u smjeru koji je poticao Most, Domovinski pokret, Pernare i ostale da o slučaju govore na način ne sistemskog problema koji imamo. I tu mi od početka govorimo, imamo sistemski problem, moramo ga zakonski riješiti. Ne mogu se štancat, kad dođe iz neke države, štancat papiri na sudu ko da se radi o uvozu robe, a ne o tome da se posvajaju djeca. Apsolutno. Međutim, to kako se je govorilo o ljudima i djeci koja su posvojena, to je apsolutno nedopustivo. Neću reći u demokratskoj državi te neke isprazne pojme, nego tam gdje žive normalni ljudi. Normalni ljudi koji nisu pogonjeni mržnjom. No? I to je, to, mislim, moramo se zbilja nakon ovog zapitati. Treba li govor mržnje kazneno progoniti? Pa govor mržnje je kazneno djelo, mislim, ima. Ima i poticanje na nasilje i mržnju i kazneno. Mislim, sve to ima. Pa se ne pokreću postupci, imate izuzetno malo postupaka koji se pokreću. Ali ni to neće spasiti stvar. Neće ni kaznena politika tu spasiti stvar. Ako nemamo jasnu društvenu osudu takvog ponašanja i ako se ne prestane politički honorirati te koji svoju politiku temelje na mržnji ili progonu ili linču, ništa neće pomoći drugom. Na kraju krajeva saborske zastupnike koji to govore i tamo drve po... Ne možete ni progoniti za to. Oni imaju imunitet. Imunitet, ono, za mržnju. Kako komentirate da Ljubena podiže kaznenu prijavu, pa je protiv vas? Neću mu uopće dati gužda da mu to komentiram. Mogu mu reći, što?